Tugović obitelj Jerković, tužni zbore, dragi prijatelji, poštovatelji našeg Šjerjure, velika hajdučka obitelj, a ovdje smo izuzetno velikom broju, prije nekoliko dana oprostila se od jednog od naših najvećih igrača, ikone velikana ovog kluba. Pa bi ja zamolio da na početku izrazimo veliko jedno poštovanje prema našem igraču, prema našem Juri, da mu to poštovanje odamo minutom šutnje. Neka mu je vječna hvala i slava. Evo nekako i ova zvona sa Svetog Ante, simbolični u podne, pozdravljaju danas ovdje u naše ime svih nas, našeg Juru. Dakle, ja neću dužiti i neću govoriti o brojkama, neću govoriti o njegovim igračkim uspjesima, neću govoriti posebno onim dostignućima koje je učinio za vrijeme igranja u Hajduku. Mislim da će to napraviti govornici koji govore iza mene. Ja ću pokušati na određeni osobni način kroz nekakve dvije crte iz mog života, jedne iz ranog djetinjstva, a jedne koja se upravo dogodila nakon njegove smrti, pokušati opisati značenje, znači njegove veličine kao igračke, a tako i ljudske. Dakle, iz najranijeg moga djetinjstva, dakle početak samih 70. godina, kad su i najveći uspjesi Hajduka se dogodili u njegovoj povijesti, pa vjerojatno prvo nogometno ime koje sam ja ikada čuo, a kad sam već mogao spoznat što je to nogomet, a posebno što je to Hajduk, je ime Jurice Jerkovića. Dakle, moj pokojni otac je bio, ajmo reći ovako, dalmatinski ifišan u Juricu Jerkovića, i kad je bio sinonim za igrača, za nogomet, za dostignuće u nogometu, to je bio Jurica Jerković. Dakle, to je zasigurno prvi igrač kojega sam ja, za kojeg sam ja uopće čuo da postoji kao nogometni igrač. I naravno da ta uspomena me vraća u to rano djetinjstvo, uspomenu i na pokojnog oca, ali prije svega uspomenu na onaj veliki Hajduk, na njegova dostignuća i na onaj ponos koji smo mi svi tada imali. U to ime, dragi naš Jure, ja vam izražavam jedno prvo veliko hvala. Druga crtica koju sam htio spomenuti, koja se dogodila upravo nedavno, dakle, njegov posljednji intervju koji je dao novinaru, sportskom novinaru Slobodne Dalmacije, dogodio se na proslavi isto našeg velikana, Pere Nadoveze, njegovog rođendana, kada je napravljen, dakle, intervju, kada sam ja igrom slučaja zadnji put i razgovarao i na neki način se pozdravio sa našim Jurom. Ono što je meni posebno iz tog intervjua, i to želim istaknuti, zapelo za oko, je pitanje našeg novinara: kada se preleti, što vam prvo pada na pamet? Pa novinar sugerira trofej. Naš veliki Jure Jerković odgovara: za Frkancija bili smo velika klapa, društvo, prijatelji, družili se izvan terena. Pa upravo neka te riječi koje on izjavio u svom posljednjem intervju kao nogometaš novinaru sportske redakcije, ja ću pravničkim rječnikom to reći, neka budu njegova oporuka, a obveza svima nama koji smo danas u klubu, a i onim budućim koji će bilo šta raditi u klubu, da se upravo tih riječi sjetimo i da te riječi poštujemo. Ponovit ću, bili smo velika klapa, društvo, prijatelji, družili se izvan terena. Očito je to jedina formula uspjeha. I zato, dragi moj Šjerjure, u to ime vam izražavam jedno drugo veliko hvala.
I na kraju, zaključit ću, hvala vam što ste ovaj klub svojom igračkom veličinom, umijećem, znanjem, ponašanjem na terenu i izvan terena učinili velikim klubom. I to ne samo na prostoru bivše države, nego na nogometnoj karti Europe i čitavoga svijeta. I zato, dragi moj Šerure, neka vam je vječna slava i jedno treće i posljednje veliko hvala. U ime grada Splita, od našeg Jure, oprostit će se dogradonačelnik grada Splita, gospodin Nino Vela, u ime svih generacija igrača Hajduka, predsjednik udruge veterana, gospodin Vlatko Đolonga, i u ime Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk, predsjednik uprave, gospodin Marin Brbić. Gospodine Vela, izvolite. Poštovana obitelji Jerković, još jednom primite iskrene izraze sućuti i poštovanja u trenucima vaše najdublje boli. Ako postoji utjeha u ovakvim trenucima, ona je zapravo u ostavštini, u trajnom sjećanju na životna i ljudska dostignuća koja u slučaju Jurice Jerkovića duboko su utkana u sportski i hajdučki Split. Ako postoje istinske legende nekog sportskog kolektiva, ljudi koji su mu dali poseban pečat, Jurica Jerković zasigurno spada među takve ljude. Hajduk i Split ne zaboravljaju one koji su ispisali zlatna poglavlja njihove naše prošlosti i dali smjer i putokaz budućim generacijama naših mladih tića. Učimo ih, neka znaju da su najveći od najvećih uzori kojima trebaju stremjeti. Da su takvi najveći živjeli među nama. Da je upravo Jurica Jerković jedan od tih najvećih. Da su igrali najbolji balun i to tu u susjedstvu, na starom placu i na Poljudu. Naučimo ih, neka požele biti kao Jurica Jerković. Naučimo ih, neka požele biti najbolji kao ti najveći. Mi smo mali grad sa velikim sportašima, velikih ljudi i takva je bila naša legendarna desetka. Nedostajat će nam svima. Dragi naši Jure, poštovana obitelj Jerković, tužni zbor. Sve nas skupa brojnu Hajdukovu obitelj zatekla je tužna vijest. Umro je Jurica Jerković. Iako smo znali da je već duže vrijeme bolestan, nadali smo se da će naš Jure i ovog puta pobijediti, kako je to znao, pobjeđivati protivnika desetljećima u bijelom dresu u svim kategorijama kluba. Ali neobitna bolest, nažalost, ovog puta bila jača. Jedna od najvećih legendi našeg kluba, ali i grada Splita, otišla u vječnost. Rođen je 1950. godine u Splitu. Ljubav prema voljenom Hajduku Jure iskazivao od najranijih dana djetinjstva, kada je 63. godine u Pionirima Hajduka obukao dres voljenog kluba pa da sve do svoje smrti. Rekli bi uvijek vjeran svom Hajduku. Posebno treba istaknuti da je Jurica Jerković bio ključni igrač legendarne momčadi 70. godina prošlog stoljeća, kada je u bijelom dresu osvojio 3 titule prvaka države i 5 kupova. U ovom tužnom trenutku posebno želim istaknuti Jurinu ljubav za Hajduk. Poštovan, cijenjen, uvažavan na terenu i van njega. Da je to tako dovoljno govori i podatak da je davne 1975. godine postao kamen temeljac ovoga stadiona na Poljudu. Treba reći da je Jurica Jerković dobitnik brojnih klubskih priznanja od kojih posebno izdvajamo zlatnu kapetansku traku koju nose samo odabrani nad odabranima, odnosno legendarni kapetani momčadi našega kluba. Tužni zbor, velika je sportska biografija Jurice Jerkovića i njegov doprinos Hajduku, kojemu je bio odan do krajnjih granica. Svojim doprinosom i životopisom osigurao je naš dragi Jure
zavrijeđeno mjesto u analima našega kluba. Postao je njegova legenda za života. U tu legendu uzidao je naš Jure svoju bezgraničnu ljubav i vjernost prema splitskom Hajduku i splitskom sportu u cijelosti. Zato smo ti, Šorjure, dužni na konačnom rastanku još jednom reći. Hvala vam na svemu što ste dali splitskom sportu i svom voljenom Hajduku. Nikad vas nećemo zaboraviti i sjećanje na vas bit će vječno. Dragi naš kapetane, u ime nogometaša svih generacija ovoga kluba, u ime tvojih veterana, kojima si zdušno pripadao, opraštamo se od tebe. Hvala ti na zajedničkom druženju, suradnji i uzajamnom pomoći. Nikad te nećemo zaboraviti i sjećanja na tebe bit će vječna. Neka je našem dragom i nezaboravnom Jurici Jerkoviću vječna hvala i slava. Tužni zbore, poštovana obitelji Jerković. Što reći, a da ovih dana nije rečeno? Kako se oprostiti od najvećega? Kako mu reći hvala na svemu što je dao Hajduku? I na koncu, kako prihvatiti činjenicu da je umro Jurica Jerković? On nije umro i nikad neće umrijeti, jer o njemu, dok je god Hajduka, grada Splita, navijača, govorit će njegove igre i golovi, titule i kupovi u bijelom najdražem dresu. Rodio se u Splitu 25. veljače 1950. godine. Nogometnu karijeru započeo juniorima Hajduka, te je završetkom juniorskog staža kratko vrijeme proveo u RNK Splitu. Po staru murvu vratio se 1969. godine. Odigravši 529 utakmica i postigavši 219 golova, od 70. do 1977. osvojio je 3 državna prvenstva i 5 kupova bivše države. Vođa zlatne generacije Hajduka zauzima u povijesti kluba mjesto rezervirano samo za odabrane. Od bijelog dresa oprostio se prvi kolovoza 78. utakmicom Hajduka protiv Aston Ville. Suigrači su ga na ramenu i sa suzama u očima iznijeli sa stadiona kod stare plinare. Odlazi u švicarski prvoligaš Cirih, za kojeg igrao od 78. do 84. godine. Godinu dana potom igrao u dresu FC Lugana. 2 godine za redom, 82. i 83. godine, proglašen je najboljim strancem u švicarskom nogometu. Splitski i hrvatski nogometni as dobio u Cirihu 1983. godine još jedno veliko priznanje. Izabran je za kapetana momčadi. Prvi put u povijesti švicarskog kluba i uopće švicarskog nogometa, jedan strani nogometaš ponio kapetansku traku. Istinski nogometni znalac, za kojega nogometna lopta nije imala tajni, odigrao je za reprezentaciju Jugoslavije od 70. do 81. godine ukupno 43 utakmice i postigao 6 golova. Za reprezentaciju debitirao je u Beogradu 12. travnja 1970. U prijateljskoj utakmici protiv Mađarske, a posljednju utakmicu odigrao je 29. prosinca 81. godine u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo protiv Grčke. Tu je postigao svoj posljednji reprezentativni gol. Sudionik je dvaju svjetskih prvenstava, 74. godine u Srbiji Njemačkoj i 82. godine u Španjolskoj, te završnice Europskog prvenstva 76. godine u Zagrebu i Beogradu. Dobitnik je žute majice sportskih novosti za najboljeg nogometaša prvenstva Jugoslavije u sezonama 1970-71. i 75-76. Nogometna povijest posebno pamti dva njegova zgoditka. Prvi je bio u posljednjoj utakmici prvenstvene utakmice 73. 74. protiv OFK Beograda na Karaburmi, kada je u 90. minuti osigurao Hajduku naslov prvaka. U velemajstorskoj akciji predriblao je trojicu domaćih igrača i postigao pobjedonosni drugi gol, bacivši na zemlju Petra Borotu sa dva lažnjaka. Drugi gol bio je na brazilskoj Marakane 18. srpnja 71. godine u oproštajnu slavnog Pelea od aktivnog igranja. Na poluvremenu te utakmice tadašnji izbornik Ujedin Boškov poslao ga iz klupe na zagrijavanje. Uskoro je ušao igru postigavši izjednačujući gol za 2-2. Publiku je oduševio volej udarcem s otprilike 25 metara udaljenosti. Lopta je uletjela pod samu prečku u rašlje.
Sljedećeg jutra brazilske su novine donijele izjavu Alberta Carlosa, prostavljenog branića Carioca. Jugoslovenska reprezentacija je ona igra s brojem 14. Taj broj Jurica nosi na toj utakmici, kada se od nogometa oprostio najveći nogometni virtuoz što ga je svijet ikad imao, legendarni Pele. Nastupio je 1988. na 1987. na jednom revijalnom nastupu za reprezentaciju svijeta zajedno sa slavnim Maradonom. Po završetku nogometne karijere obnašao je od 1988. do 1990. godine dužnost direktora Hajduka. Dobitnik je brojnih Hajdukovih priznanja, od kojih posebno izdvajamo zlatnu kapetansku traku. Imao je čast tijekom igračke karijere u veljači 75. godine postaviti kamen temeljac novog stadiona Hajduka na Poljudu. Zbog svoje igre i pristupa igri pravi je nogometni intelektualac. Na teren je izlazio kao profesor za katedru, pokazavši ono što je lijepo u nogometu, ostavljajući drugima da iskažu onu drugu stranu. O njemu možda najviše govori natpis na istočnoj tribini stadiona kod Plinare prilikom njegovog oprošta od bijelog dresa. Radunica kala mala, velikana juru dala. Da, velikana juru dala, velikana hrvatskog, europskog i svjetskog nogometa, a ponajprije jedno od najvećih legendi u povijesti našeg kluba. Jurica Jerković nas je zauvijek napustio, otišao je zauvijek, ali će vječno živjeti njegova nogometna djela, njegove igre i golovi, njegovi titule i kupovi. Otišao je naš Jure na jedan drugi bolji svijet i pridružio se u vječnosti Frani, Bajdi, Beari, Holceru, Bukli, Vučku i ostalima koji su tamo otišli, tamo kao nam je svima poći jednog dana. Stoga smo mu dužni na konačnom rastanku odati trajnu zahvalnost, još jednom reći, dragi Jure, na svemu ti hvala. I dok bude bile boje, pamtit ćemo ime tvoje. Neka je vječna hvala i slava našem nezaboravnom i legendarnom Jurici Jerkoviću. Ja molim sve koji žele izraziti sućut obitelji Jerković, da sa moje lijeve, odnosno vaše desne strane iz glavnog ulaza, kroz prvi red izrazite sućut i izađemo na sporedni ulaz. Samo napomena da će Hajduk u 13.30 zajedno s navijačima i veteranima kluba položiti vijence na grob našeg Jure. Jure, na svemu hvala.